Argumenti. Četvero urednika. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Istina, srce svake misli. U potrazi za argumentima. Otvoreno i jasno. Uvijek ad rem, nikad ad hominem. Crkva, obitelj, domovina i društvo. Naše su teme. Tim iskusnih novinara. Od ove jeseni, nova emisija HKR-a. Od ponedjeljka do četvrtka. 8:05. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Dobro vam jutro, poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija. Ja sam Dijana Tikvić, urednica današnjih argumenata. Pitanje na koje jutro stražimo odgovor jest kako u Hrvatskoj žive obitelji s troje i više djece. Gosti argumenata su Vedrana Marić, članica Upravnog odbora Udruge obitelji 3+, liječnica, majka petorice sinova. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Ivan Malbašić, predsjednik Udruge obitelji 3+, otac četiriju djevojčica. Gospodin Malbušić, dobro jutro i vama, dobrodošli. Hvala lijepo, dobro jutro vama i svim vašim slušateljima. I gospodin Robert Rukavina, otac 10 djece, privatni poduzetnik, dobro jutro i vama, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Vama, poštovani slušatelji, informacija, možete nam se javljati SMS-om na 099-460-9988, na Facebook stranici Hrvatskog katoličkog radija pratiti prijenos uživo i ostavljati svoje komentare. Premda je u Hrvatskoj demografska situacija iz godine u godinu sve lošija, prema popisu stanovništva iz 2011. godine u njoj živi gotovo 113.000 obitelji s troje i više djece. Unatoč brojci koja je sve samo nezanemariva, obitelji s više djece suočavaju se s brojnim predrasudama. Uz velike se obitelji često vežu pridjevi poput neodgovorne, neobrazovane, siromašne, a premalo se govori o tolikim obiteljima koje to nisu, koje svjedoče da je život u velikoj obitelji prekrasan, zahtjevan, ali život vrijedan življenja, ništa manje nego u obitelji bez ili s manje djece. O tome želimo posvjedočiti u današnjoj emisiji s našim gostima. Najprije, gospodine Malbašiću, predrasude koje sam navela su zapravo i bile jedan od razloga da se osnuje Udruga obitelji 3+. Nedavno ste je predstavili javnosti, iako postoji već neko vrijeme, od početka 2018. godine. Koji je bio cilj osnivanja udruge? Pa cilj je, zapravo na neki način možemo reći, gotovo preuzet od sličnih udruga diljem Europe, gdje udruge ovog tipa postoje već nekoliko desetljeća. Primjeri su najznačajniji, recimo Španjolska i Mađarska, gdje već njihove udruge ovog tipa broje 30 godina djelovanja. Cilj je na neki način promicati općenito cilje, odnosno interese 3+ obitelji, dakle obitelji s troje ili više djece, podržavati ih, zastupati ih u javnostima, različitim javnostima i općenito osnaživati njihov integritet da se više uključe u društvo. Deklarativno i naše društvo na neki način podupire obitelji s više djece. Međutim, te su obitelji s više djece, brojne obitelji ili velike obitelji, kako kažemo kolokvijalno, u praksi često puta suočene s cijelim nizom izazova, ne samo nekih materijalnih, odnosno financijskih i logističkih, nego često puta i nekih izazova s izazovima koji se tiču nerazumijevanja možda od društvene okoline, od poslodavaca potencijalnih i slično. Naš cilj je dakle tu pomoći i udruge, odnosno obitelji s troje ili više djece, vratiti na ono mjesto koje im je prije nekada dakle pripadalo, kad su se djeca smatrala stvarnim pravim bogatstvom i obitelji i naroda. Gospođo Marić, liječnica ste, majka petorice sinova i vaš suprug je liječnik, ako se ne varam. Kako uz tako zahtjevno zvanje uspijevate pronaći vremena za tako veliku obitelj? Znamo koliko je uistinu potrebna dobra organizacija vremena kako bi se mogli pomiriti te obveze i uz možda malo manje zahtjevan posao nego što ga vi obavljate. Pa, Bogu hvala, evo, mi smo se nekako dobro organizirali. Ja sam iz početka radila u srednjoj školi, tako da je to išlo skroz lagano. Znate već kako je radno vrijeme u školama, pa bi stigla djecu odvesti u vrtić i tako. Zadnje peto dijete dobila sam dok sam na specijalizaciji i sad jest malo to teže, ali nekako smo se već do tada uhodali, tako da sad, evo, funkcioniramo.
Čini mi se da je mali razmak bio u rađanju, odnosno u petorici sinova, da je u vrlo kratko vremena ste postali obitelj, odnosno roditelji. Tako je, od 2012. do sada su sva petorica. Izgledate odlično, to moram reći, to vide i naši slušatelji koji vas gledaju preko kamera. Je li to i fizički iscrpljujuće i zahtjevno? Pa da, međutim ja uvijek kažem najteže mi je bilo sa prvim djetetom, a onda drugo kad se rodilo tada smo, ne mogu reći raspali se, ali bilo nam je jako teško jer to navikneš na sve svoje nekakve komoditete. A onda već kad je došlo treće, četvrto, već smo bili nekako uhodani i sad to sa petim djetetom kao da nam je... kao da je tu stalno s nama, nismo ga doživjeli kao nešto novo, neki novi problem. Kad već govorimo o organizaciji vremena, gospodine Rukavina, vi i supruga ste privatni poduzetnici, kažu da je najgore samome sebi biti šef. Imate li vi poteškoća s organizacijom vremena? Kod vas nema izbora, ili ste dobro organizirani ili je kompletan kaos? To je čito svaki dan improvizacija nekakva i danas, evo. Trebalo je odvesti djecu u školu, pa snijeg, pa ovo, pa svašta nešto se ispreplete, ali zapravo ono, tajna uspjeha, da to tako kažem, tako jedna velika obitelj, jedno je pouzdanje u Boga. Onako kad znaš da sve situacije koje me čekaju današnjeg dana da predajem u ruke, da znam da je Bog gospodar mog vremena, ja ću mi imam posložiti situacije današnjeg dana. I da, naravno, dolazimo do poteškoća, ali sve se riješi. Vi, gospodine Rukavina, još uvijek niste član udruge obitelji 3+, nadam se da ćemo to danas promijeniti. Rekao mi je supruga obavezno. Udruga obitelji 3+ je nezavisna, neprofitna, nevladina, nekonfesionalna i nestranačka organizacija koja promiče, podržava, štiti i zastupa interese obitelji s troje ili više djece. Spomenula sam već da je osnovana početkom ove godine, međutim tek je nedavno predstavljena javnosti i to čini mi se, gospodine Malbašiću, kad ste već u rukama imali neke konkretne stvari koje možete ponuditi članovima udruge. Koliko trenutačno udruga broji članova i tko sve uopće može biti član? Znamo ovaj glavni uvjet da mora imati troje i više djece. Tako je, članovi udruge mogu biti svi roditelji, odnosno skrbnici koji skrbe, brinu za troje ili više djece. Naglasak je k tome da brinu, dakle ne roditelji koji već imaju odraslu djecu koja su zasnovala vlastite obitelji. Naše ciljano članstvo, također ste rekli, to je 112.000 obitelji u Hrvatskoj i 830 obitelji po zadnjem popisu stanovništva. Vjerojatno je tih obitelji sada nešto manje, morat ćemo čekati novi popis stanovništva da vidimo koliko ih ima. I cilj koji smo si postavili za ovu godinu, dakle do kraja godine, da imamo 1000 obitelji, ja pretpostavljam da ćemo, odnosno kako sad stvari stoje, da bi to se taj cilj mogao ostvariti, ali smo mi zaista tek na početku svog djelovanja i praktički mjesec dana prošlo od našeg predstavljanja javnosti i na neki način većina zapravo obitelji još niti ne zna da udruga postoji, a tek kroz vrijeme koje je pred nama trebamo opravdati status jedne nacionalno prisutne udruge koja će stvarno biti ona koja će se boriti za 3+ obitelji. Tako da evo, volio bih da mi pitate koliko imamo članova kad prođe recimo prosinac, odnosno u siječnju, kad ćemo već moći podvući crtu i po tom pitanju s tom brojkom izići van. Ali ono o čemu možemo govoriti, a to je da je se čitav niz partnera angažirao, da surađuje s vama i da vi imate već sada čitav niz pogodnosti za svoje članove. Pa jedan od temeljnih projekata udruge koji se tiče izravnog poboljšanja kvalitete života članova udruge jest projekt Obiteljska kartica, unutar kojeg članovi udruge ostvaruju određene pogodnosti, popuste, dakle specifične, kod partnera udruga. Partneri udruge su zapravo partnerska poduzeća, obrtnici, privrednici koji su prepoznali vrijednost ove teme, prepoznali naša nastojanja, naš napor i već su nam u startu dali dakle povjerenje i ponudili određene beneficije našem članstvu. Broj partnera, naravno, tek smo u izgradnji te mreže partnera, njihov broj je evo sa današnjim danom 30-ak. Međutim, tu su već neka velika imena, ja bih samo iskoristio prigodu da barem neka od njih spomenem, da slušatelji steknu dojam da se radi o ozbiljnim nacionalno prisutnim brendovima kao što su A1, Adria Oil, Baby Centar, Bio Vitalis, Citroen, Croata, Frodo, Jadran Čarape, Peugeot, Školska knjiga, tako da to su neki od brendova, tu su naravno i mnogi lokalno prisutni brendovi i nastojat ćemo zaista u našu mrežu partnera uključiti čim veći broj partnera. Ja ovim putem pozivam sve ljude dobre volje koji žele poduprijeti ovaj projekt, koji žele na neki način odreći se dijela svog profita u korist 3+ obitelji, da nam se pridruže, da nam se jave. Gospođa Marić, evo bili smo spomenuli činjenicu da imate malu djecu, petoricu sinova, sasvim sigurno ovaj običan automobil vam nije dostatan da ih sve unutra potrpate, da to tako kažem. Jeste li se suočavali s onim pitanjima s kojima se
često, nažalost, suočavaju obitelji s troje i više djece. Jesu li to sva vaša djeca? Pa kako ste uspjeli? Pa kako to financijski uspijevate? Evo, automobil je samo jedna od stavki. Dakle, sa više od troje djece čovjek mora razmišljati o nekom većem automobilu. Tako je, da, imam automobil sa 7 sjedala. A što se tiče tih pitanja, mislim, ja ne bi ni bila svjesna koliko je to neuobičajeno imati toliko djece, da svaki dan bar neko, a imate petero djece, ili, o pa to vam je ona sa petero djece, znate. I tako, još kako su svi mali, onda je to svima neobično, još kako idemo svi u isti vrtić, onda ujutro kad se pojavimo na vratima, a svi nas znaju. Jel vas to uznemirava, jel vas to dira, ili imate potrebu opravdati i reći koliko je lijepo zapravo uz sve teškoće i izazove? Da, osjećam veliku odgovornost po pitanju svjedočenja Božjeg plana, jer sa svakim tim novim djetetom, od primanjem novog života, nama se otvaralo niz novih mogućnosti. Tako da sve nam to nekako ide glata. Nismo mi sami zaslužni za to. A to je nevjerojatno, to zapravo svjedoče sve obitelji koje su se otvorile životu, da nemaju početan plan, nemaju čistu računicu, ali kad se uistinu otvore u potpunosti Božoj providnosti, Božjem planu, da onda Bog se pobrine. Vi, gospodine Rukavina, pretpostavljam, vas više niko ni ne pita, jesu to vaša djeca? Ne, pa ni ne misle da. Jer ni ne misle da su to da vaša. Misle da sam skupio tamo i na cesti, ko bi vjerovao. Moramo progovoriti, da kako da svi razmišljaju najprije o onim teškoćama s kojima se, koje su ljepote življenja u tako velikoj obitelji? Pa, ono, kad imaš 10 djece, onda misliš da su svi, ali svi su toliko različiti. Recimo, ne znam, u početku je teško, zato kad recimo imaš jedno dijete, dvoje djece, pa su ti mali, troje djece, pa sve stvari moraš raditi sam. Dakle, sad ono što se dešava u našoj obitelji je da puno tih stvari preuzimaju jedni među sobom. Dakle, vidi se koliko oni odrastaju, koliko preuzimaju odgovornost na sebe. Vidi se to jedan život zajedništva, dijeljenja. Dakle, to je zaista nešto prekrasno i nešto lijepo. S tim da kažem da ono najvažnije, najbolje što sam u životu je napravio, je to da imam toliko djece. Evo, javila nam se jedna obitelj, kaže, s krajnjeg juga. Lijep pozdrav od jedne 3+ obitelji s krajnjeg juga. Povezani smo sličnim brigama i situacijama i važno je da se udružimo u ovakvu udrugu, samo napred u borbi za naše obitelji u materijalnom i duhovnom smislu. I dalje nam se, poštovani slušatelji, možete javljati na SMS-om na 099-460-9988. Kad ste spomenuli to, gospodine Rukavine, da su djeca različita, to je ono s čime se suočavaju roditelji, da ne mogu na isti način odgojati svu djecu, jer svako dijete posebna jedinka, no u ovom današnjem svijetu koji nekako je jako usmjeren na čovjeka, govori se o tome da obitelj, odnosno roditelj, jednostavno nije u stanju pružiti dovoljno ljubavi svakome od djece kad ih ima više od dvoje. Manje, kako je to u vašoj obitelji situaciji? To mi je opće teško govoriti opće o tome da nekoga voliš više ili nekoga manje. Mislim, ljubav je jedna ista potpuno za sve. To opće, mislim, ne znam, to mi je sebično. Gospođo Marić, vi ste majka? Da, pa ne, pa ljubav se množi, što više djece, to više ljubavi. Zamislite koliko oni između sebe jedne drugoga vole, koliko je to ljubavi. Gospodine Malbašiću, evo, vi ste ne samo predsjednik udruge, nego i sam otac 4 djece, i vama isto pitanje. Osjećate li da netko od vaših djevojčica ima manje ljubavi zato što ih je 4? I pošto to ne osjećam, složio bi se s gospodinom Rukavinom i sa kolegicom Marić. Spomenuto već malo prije bilo da kada je važna i dobra organizacija, između ostalog i organizacija vremena. Mi ne trebamo svakom djetetu poklanjati 3 sata dnevno i onda samo biti s njime. Važno je naglasiti kvalitetno provedeno vrijeme koje djeta onda imaju u brojnim obiteljima, kako s roditeljima, tako i međusobno s braćom i sestrama. Važno je primijetiti koji su to kritični trenuci u danu gdje je potrebno posvetiti više pažnje pojedinom djetetu, sinu ili kćeri, ili tako. Međutim, danas gledajte, mi danas imamo vremena i za surfanje, i za stalno smo na mobitelima, i za puno drugih aktivnosti, za gledanje televizija do besvijesti i tako dalje. Tako da, često put je onda tu možda nekakva emocija mnogih ljudi koji kažu, jo pa ne mogu sad imati više djece, ne želim, ali onda zapravo ne želimo se možda priznati da ćemo se morati odreći nekih drugih stvari. Ja vjerujem da su roditelji koji imaju više djece tu napravili svjesni izbor i da su rekli, to je moj televizor, moja supruga me nekad kaže, tako, da su njena djeca njeni televizor, jel tako, jer se s njima više bavi, jel tako, nego što gleda televizor ili neki drugi medij, jel tako. Oni su mediji, oni stvarno jesu jedan prekrasan medij. Onaj medij koji unosi stvarnu radost i dinamiku u obitelj,
a na koncu oni su budućnost, budućnost i Hrvatske i općenito svijeta. Tako. Još uvijek su u hrvatskim obiteljima onako nekako tradicionalno podijeljeni poslovi, ali prije nego što to kažem, evo još jedna poruka, kaže pozdrav od majke četvero djece, danas bake, petero unučića, nešto najljepše u mom životu i vjerujem da će se mnogi složiti s vama, draga i poštovana naša slušateljice bako. Kad govorimo o ovim tradicionalnim podjelama posla unutar obitelji, onda nekako postoje ženski, muški poslovi, to se Bogu hvala ipak mijenja, s tim da evo silom prilika, s obzirom da da žene više nisu samo domaćice, nego i rade i to vrlo zahtjevne poslove i odgovorne poslove. Pronaći vrijeme za sebe, to je argument često žena koje se ne odlučuju za više djece. Kaže, nemam vremena za sebe. Kako se pronađe vrijeme za sebe uz takav posao i petero djece? Sve stvar dobre organizacije, tako da mala djeca ranije idu spavat, znači imaš već od 8 pa nadalje svoje vrijeme. Evo recimo ja sam sinoć sa prijateljicom bila od 9 do 10 sati na večer, tako da... Jel osjećate, gospođo Marić, da ste zakinuti u nečemu, da se nečega jako odrećete, da niste zbog toga zadovoljni u srcu? Apsolutno ne. Dakle, ne biste promijenili situaciju? To ne bi promijenila, da bi je promijenila, ne bi imala toliko djece, već bi nakon prvog djeteta stala i rekla, sad je dosta, sad ćemo malo za sebe vrijeme. Kad govorimo o financijskim izazovima, to je sasvim sigurno jedan od razloga zašto se ljudi ne odlučuju na više djece. Gospodine Rukavina, evo vi i vaša supruga, privatni ste poduzetnici, krenuli ste od ničega, niste imali nikakvu neku materijalnu podršku, neko veliko nasljedstvo koje ste naslijedili pa ste mogli pokrenuti svoj privatni biznis. Može li se i koliko je to uistinu financijski zahtjevno svako novo dijete? Pa je, da, mislim, može se definitivno, mi smo primjer da se može. To da je teško, sigurno da je teško. Dakle, bit zaposlen kod nekoga, ovisi to mjesečnoj plaći, pretpostavljam da je strašno teško. I uopće ne čudi zapravo da se ljudi ne odlučuju za dijete više, pogotovo u ovoj situaciji u kojoj se mi sada nalazimo. Kod nas, evo ja zahvaljujem Bogu, da je kod nas sve nekako raslo tako kako je, ono, kako od našeg vjenčanja, od obrta u početku koje smo imali pa koje je preraslo u nekakvu firmu, tako su dolazili i djeca. Ali da je teško, da, teško je, to treba svako ono reći i znate da je stvarno, zaista je. Mislim, ne znam, zaista mislim da obitelj u Hrvatskoj treba ono doći u status zaštićenog nečega i ono baštine Hrvatske, jer to što se sad dešava s obiteljima kojima prijete ono svakodnevno imaju su situacije da se raspadnu, ne samo od financijske, ne samo od problema s kojima se suočavaju, nego jednostavno ono, napadi su na obitelji da ih sve manje i manje ima. Gospodine Malbašiću, evo pročitala sam predsjednica ove središnje platforme, europske platforme pod kojom ste i vi, odnosno vaša udruga, je rekla da velike obitelji čine 13% svih obitelji u Europi, iz njih dolazi više od 30% djece i da udruge velikih obitelji imaju ključnu ulogu u iznošenju potreba i predstavljanju rješenja za stvaranje prijateljskog okruženja za obitelji. O doprinosu društvu nećemo ni govoriti, to je svakome zapravo jasno. Koliko je država, evo govorimo o sve lošijoj demografskoj situaciji, o nekim poticajima o kojima se razgovara, još uvijek nisu zaživjeli, neki jesu, je li to dovoljno? Je li država dovoljno prijateljski nastrojena prema poticanju obitelji s više djece? Pa uloga države je svakako da složi jedan, da osigura jedan okvir, strateški okvir, unutar kojeg će se moći odvijati normalan život njenih građana, pa tako i onaj okvir unutar kojeg će pojedinci, odnosno obitelji, moći odlučiti imati se više djece. Tih nastojanja uvijek može biti više. Da je tih nastojanja bilo i u prošlosti više, onda danas ne bismo bili u situaciji u kojoj vjerojatno jesme. Naime, to ne govorim samo tako na temelju nekog osjećaja, nego nam o tome svjedoče možda politika nekih drugih europskih zemalja koji su se nalazile u sličnim problemima kao Hrvatska, ali je polako, dakle, mijenjao trendove. Ja ću sad navesti primjer jedne u zadnjem vrijeme države koja se spominje često u vrlo lošem kontekstu, to je nama susjedna Mađarska, gdje su upravo trendovi vezani uz obitelj se promijenili i broj rastavljenih se prepolovio, broj rođenih djece se iz godine u godinu povećava i tako dalje. Dakle, ali tamo, dakle, se već godinama vodi jedna sustavna obiteljska politika. Evo i danas smo mogli čitati vijest, primjerice, da u Poljskoj majke koje imaju 4 djece će dobivati mirovinu, ili tako? Tako, i tako da, znači, postoje cijeli niz nekih politika koje stimulativno mogu djelovati na
mijenjanje ove situacije. U Hrvatskoj se polako stvari, po mom mišljenju, kreću naprijed, međutim zaista polako. Imamo nekoliko pojedinačnih primjera koji su vrlo dobri, tu možda prednjači po značaju sigurno je primjer grada Zagreba, koji je osigurao neke materijalne beneficije o kojima drugi gradovi Hrvatske i druge općine mogu samo sanjati. Od statusa roditelja, odgojitelja, od naknade za treće dijete i svako sljedeće koja se mjeri u desecima tisuća kuna, od cijene vrtića, besplatnih školskih knjiga, udžbenika itd. Dakle, to su mjere koje zaista u nekim krajevima Hrvatske su nezamislive. Dakle, postoje rješenja. Ono što je ključno i gdje ćemo mi kao udruga nastojati dati svoj doprinos je za javno shvatiti da to nije trošak za društvo, da je to ulaganje u društvo. Ako nećemo imati djece, Hrvatska će izumrijeti. Iskoristit ću priliku pa parafrazirati možda proslavljenog vukovarskog branitelja i vašu kolegu novinara, gospodina Glavaševića, koji je rekao, grad, to ste vi. Ja bih rekao, Hrvatska, to ste vi, obitelja, posebno obitelji s troje ili više djece. Mi živimo u prekrasnoj domovini, imamo prekrasno more, prekrasnu ravnicu slavonsku, prekrasne planine i gore. Zaista svaki pedalj naše zemlje čini Hrvatsku. Međutim, to sve skupa i dalje nije Hrvatska. Hrvatska smo mi ljudi, jel tako, koju činimo. Ako nas nestane, badave nam sve to. Neko drugi će se hvaliti, imamo prekrasnu zemlju, a ne mi. Tako da evo, ono što da se vratim na vaše pitanje, ono što država može osigurati svakako jest taj okvir unapređivati stalno, nikad se ne zadovoljiti. Ne šparati u proračunu za takve stvari. Ima se u proračunu za puno stavki. Znači, zaista to je poruka možda i naša kao udruge i ne samo ovoj vlasti, nego svakoj vlasti koja će biti na vlasti, da se pita jesmo li učinili dovoljno, da potaknemo mlade ljude da razmišljaju o afirmativno o obiteljskom životu. Gospođo Marić, kad se razmišlja o velikoj obitelji, onda se između ostalog govori o tome da supružnici više nemaju vremena jedno za sebe, jedno za drugo i da se da postoji mogućnost, odnosno opasnost da se zbog brige za djecu zapostavi odnos između supružnika. Kako vi i vaš suprug tome stajete na kraj, odnosno kako se s time borite? Da, pitali ste me, oprostite, pitali ste me malo prije za vrijeme za sebe, tako isto ako će imati vrijeme za sebe, onda je suprug sa djecom i kad suprug ide van, onda sam ja sa djecom. Sad to zajedničko vrijeme nam je jako, jako slabo. Međutim, doće vrijeme sigurno i zato. Sad polagano izlazimo iz neke faze, kako smo mi nazvali faze toga nekakvog preživljavanja. Da, kad je bilo ovo dijete jedno, drugo, dvojica su nam sad u pelenama. Međutim, sad nam je puno lakše nego što nam je bilo prije. Imamo puno više vremena sami za sebe nego prije. Recimo, djeca druga se igraju, čuvaju tu malu djecu, mi ćemo sjesti popiti kavu. Prekrasno, gospodine Rukavina, vi jako o tome vodite računa i vrijeme provedeno s vašom suprugom je sve to vrijeme. Trudite se da svakog dana to bude baš jedno vrijeme samo za vas dvoje i za Boga. Pa da, naravno da. Dakle, u zajedništvu, u molitvi, u vremenu provedeno zajedno, dakle, to je nešto, ono što mora biti. Jel to? Ali, kažem, nije uvijek bilo isto tako, dakle, bili smo rastrgani na isto na sve moguće načine, ali kažem, to je ono posebno vrijeme i treba ga definitivno naći. Naravno, sad recimo kad ih ima puno, sanjamo o tome da odemo 3, 4, 5 dana zajedno. Međutim, to vjerojatno treba dočekati da prođe još jedno 10 godina. Pitala sam gospođo Marić kako se oni snalaze u smislu prijevoza, što je s vama? Pa ne znam, evo, ako gradonačelnik ima neki zglobni autobus, dobro bi nam došao. Kako se, jel se vozite u dva automobila ili imate neki minibus ili kako, ne, kako sad, to rješavate? Ne, sad to uopće nije izvedivo ovoga, obično kad preko ljeta idemo nekud onda rentamo neki veliki kombi, ali i taj je premali zato što bi to stvarno trebao biti autobus, jel? Ja? Tako da, onako, improviziramo. Stigle su nam još neke poruke na 099460998. Piše nam slušateljica Ivana iz Dubrovnika, ne treba nijekati teškoće, ali naglasiti ljepotu velikih obitelji. U današnje vrijeme naglasila bi da su djeca iz velikih obitelji puno bolje odgojena, manje razmažena i uspješna u životu. To jest cilj naše emisije, naglasiti ljepotu življenja u velikim obiteljima. Da vidimo, aha, kaže još jedna slušateljica, slušatelj, nas je bilo 7, sad smo svi u nekim srednjim godinama, svi smo školovani, većina završili fakultete, roditelji su bili praktično bez škole u to vrijeme,
Ono što sam naučila od njih i kada su imali i nisu nikada kukali, nego su se pouzdavali u Božju providnost. Danas je pošast kukanja onih koji imaju i nemaju. Treba početi zahvaljivati za ono što imamo, pa će u tome duhu Bog davati i sve ono što nam je još potrebno. Gospodine Rukavina, evo tu moram pitati vas. Spomenuli ste više puta koliko je to zapravo i materijalno zahtjevno. I ono što je možda najteže od svega, što Bog ne pokaže odmah što će osigurati, na koji način će se pobrinuti, već se uistinu treba baciti u njegovo naručje i vjerovati u tu Božju providnost. Ali ta vas Božja providnost nikada nije iznevjerila? Nije, ne. Nije, zaista ne. Ovoga, kažem, nekad se i desi ovoga da ne može, naravno da si ne možeš priuštiti sve što bi želio, ali to uopće ne smatram da je to nešto loše ili da bi to trebalo biti, da bi Bog trebao biti naš servis koji će ispunjavati sve naše želje, prohtjeve ili nema pojma šta. Dakle, teško je, ali mislim, kako bih rekao, to sam već više puta rekao zapravo. Imam osjećaj i znam, uvjeren sam u to da je meni sa mojih 10 djece puno lakše s Bogom nego nekom koji ima jedno, a da je bez Boga. I to je, ja mislim da je to ono, da je to temeljno. Dakle, ja, ono, i supruga i ja smo predani u volju Božju i sve što se dešava ovoga, kroz taj pogled ovoga, gledamo na sve te probleme koje se dešavaju i oni se rješavaju. Još jedna slušateljica Vesna iz Sesveta piše: imamo 5 djece, 3 studentica i 2 dečka školarca, ne bi ih mijenjala za nikakve novce ni vrijeme za sebe koje sam možda izgubila. Kada ih sada vidim kako se pretvaraju u odrasle ljude, Bogu zahvaljujemo na svakom daru i sigurna sam da smo bogati i zadovoljniji od onih puno koji su materijalno bogati, ali imaju jedno ili niti jedno dijete. Tako nam piše slušateljica Vesna. Hvala vam na svim SMS-ovima koji stižu na 099-460-9988. Gospodine Malbašiću, sada za sve one članove višebrojnih obitelji, obitelji s troje ili više djece koji nas slušaju, na koji način se mogu učlaniti u udrugu? Kako postati članovi udruge? Rekli smo da već koji su kriteriji da se moraju brinuti za troje i više djece. Dopustite prije nego što vam odgovorim na to, samo da se na ovo malo bogatstvo osvrnem. Dakle, od pantivijeka se kao kriterij bogatstva, glavni kriterij bogatstva smatrali su se djeca. Zemlja će ti biti kao plodna loza, sinovi tvoji ko mladice masene. Znači, a blagoslovi koje Bog dao našem praocu kršćanske vjere, Abrahamu, o broju zvijezda na nebesima, zrncima pjeska na morskoj obali i tako dalje. Dakle, sve su se odnosile na to potomstvo. Naši preci su živjeli u puno oskudnijim uvjetima nego mi danas. I uspjeli su, kao što je čitatelji i slušatelji vaši komentiraju, podići brojne obitelji od kojih su, kako se kaže, uspjeli sva djeca ili većina djece u životu. Dakle, i školovali su se i zasnovali vlastite obitelji i vlastite biznise. Dakle, to zaista nije prepreka nikad bila, a pogotovo ne danas u društvu materijalnog blagostanja, kako da mi toga često puta nismo svjesni da se ima više djece. Vezano uz pitanje koje ste postavili, član udruge se postaje vrlo jednostavno ako ispunjavate, dakle, uvjete, ako imate, dakle, troje ili više djece za koje skrbite, potrebno je samo ispuniti online pristupnicu koja se nalazi na našoj web stranici www.obitelji3plus.hr. U početku je ta pristupnica bila nešto malo složenija, ovih dana smo ju pojednostavili, tako da je taj proces učlanjenja poprilično pojednostavljen. Potrebno platiti godišnju članarinu. Obitelji koje to ne mogu priuštiti, iako članarina nije nikakva posebna neka prepreka, mogu nam se javiti također, pa ćemo i tu učiniti, oslobodit ćemo plaćanja članarine sve one obitelji koje to zaista ne mogu, jer to ne smije biti prepreka da se udružimo. Ideja je zaista da se udružimo, da zajedničkim djelovanjem onda počnemo značajniju ulogu igrati na hrvatskoj sceni. Ja moram napomenuti da postoji već nekoliko udruga koje okupljaju brojne obitelji. Neke od njih su socijalno usmjerene, dakle više imaju karitativni oblik. Neke udruge su lokalno prisutne. Samo ako se na nacionalnoj razini udružimo i ako ćemo se baviti pitanjima koja jako nadilaze samo socijalna pitanja, ćemo moći ostvariti određeni utjecaj, a to jest naš cilj. Tako. Približavamo se kraju naše emisije. Sada oni o kojima čitavo vrijeme govorimo kao o bogatstvu i naših obitelji i našeg društva i naše domovine, a to su djeca, zanima me kako se oni osjećaju kao članovi jedne tako velike. Evo sad najprije vama pitanje, gospodine Malbušiću, kako se vaše djevojčice osjećaju kao one koje imaju još 3 sestre? To bi trebalo pitati njih u svakom slučaju, jel tako? Nekad se osjećaju možda malo isfrustirano ili žalosno su kad se uspoređuju, jel tako, imam samo cure, pa se cure češće uspoređuju nego dečki. Dečki se najčešće malo potuku, pa to riješe onda na muški način. Jel tako? Međutim, cure se često
često puta nadmudruju. I kad se nekad pogleda u takve situacije, možeš se seći dojam da je možda nije zbog toga drago. Međutim, naravno da su to iznimne situacije, samo pojedinačne situacije. U pravilu, dakle, one se zaista puno druže, igraju, međusobno pomažu jedne drugoj i u tom kopiranju ne vidim ništa loše, dakle, pogotovo kad se kopiraju u dobrim stvarima. Kada jedna drugoj služe kao primjer, kao uzor, ono što samo ja vidim da u našoj kući, u našem domu nikad nije dosadno. Daleko od toga, kao što su moji sugovornici rekli, da je to uvijek idealno, ali tako, to su zaista često puta i teške situacije. Međutim, ništa teže i ništa izazovnije nego tamo gdje nema djece, gdje je kuća prazna, gdje su zidovi, ne odjekuju nekom mjekom, ali tako. Tako da smatram da najbolja igračka koju roditelj može dati svojoj djeci je novo dijete, bracu ili seka. To je najbolja igračka, uvjerljivo, ali tako. Baterije vam ne prestaju, nema potrebe da ih punite, uvijek su, dakle, uvijek je nešto novo s tom djecom, tako. Tako da, ali i nama roditeljima je to veliko obogačivanje i mi kroz njih učimo. I možda ono kad se postavlja pitanje je li imamo vremena jedni za druge, pa i mi roditelji zapravo baš često puta pričamo o djeci. To su najčešće teme naših razgovora. Tako da se mi muževi i žene, supružnici, dakle, kroz našu djecu i bavljenjem djecom itekako zbližujemo i radimo na svom odnosu. To je poticaj onima koji, evo, imaju strah otvoriti se životu, da kako da postoje one obitelji koje bi silno htjele imati djecu, ali to nisu u mogućnosti, nažalost, takvih je obitelji, odnosno brakova sve više. Gospođo Marić, evo, isto pitanje i vama. Vaši su dečki još neki mali, pa ne mogu iskomunicirati, barem ne riječima, ali spomenuli ste onu scenu kad dolazite svi u vrtiću, kada je puno malih glava, kako se oni osjećaju tako i jedni među drugima? Pa njima je to valjda normalno, iako kao što Ivan kaže, to bi trebalo njih pitati. Sigurno da ovi stariji malo traže nekakav svoj mir, a mlađima je to jako zabavno, ne znam, funkcionirati bez braće, pa kad najstarija braća odu na treninge, onda kad se vrate, onda ovi mali počnu lupati rukama i nogama od sreće, aha, vratile su se, to su naše igračke, kao što Ivan kaže. Mislim da im je jako zabavno i da im nikad nije dosadno i da uvijek je kaos, bio to kaos kreativni ili se potuku ili se deru jedan na drugog i tako, međutim to je sve stvar, to su normalne situacije tijekom dana. Gospodine Rukavina, evo i s vama ćemo zaključiti, vi već imate i stariju djecu koja mogu izverbalizirati, neka su i u pubertetu. Da, troje. Dvoje jesu u teškom, a jedan tek ulazi i onda... Ali zapravo osjećate li zadovoljstvo ih ima toliko puno i što se mogu osloniti jedni na druge, što se mogu biti podrška, što su nekako, ne može se na njih tako lako ni utjecati kad ih je toliko puno? A naravno, to bez daljnjega, to je, kažem, to je bogatstvo ovoga velikih obitelji, upravo tome da smo lišeni tih nekih problema gdje imaju roditelji jedno ili dvoje djece. Problem odlaska u školu, problem pisanja zadaća, problem učenja, problem, ne znam, sigurnosti, jer oni stalno su povezani i svi su, mislim, kada su zajedno, čovjek bi stekao dojam kao da se ne podnose ili u nekim stvarima, dakle. Ali samo da ih se razdvoji, tu se već vidi koliko jedan drugome fale, pa kad se skupe natrag vidiš koliko su vezani jedan na drugo. Tako da, mislim, evo, ja preporučam svim obiteljima da, evo, da obavezno 3+ obitelji zasnije. Hvala vam od srca, hvala i vama poštovani slušatelji, došli smo do kraja emisije Argumenti, hvala lijepa gostima. U Argumentima su gostovali Vedrana Marić, članica Upravnog odbora Udruge obitelji 3+, liječnica majka petorice sinova, Ivan Malbašić, predsjednik Udruge obitelji 3+, otac 4 djevojčice i Robert Rukavina, otac 10 djece, privatni poduzetnik. Hvala vam na pozornosti, još jedan put, ja sam Dijana Tikvić, sutra u Argumentima s vama kolega Vlatko Ojvan, ostanite uz naš program i do slušanja. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Pa vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.